Hajduku na splitski poljud u trenutku kada izlaze igrači jedne i druge momčadi na travnjak pred više od 30.000 gledatelja koliko ih se okupilo na ovoj utakmici. Naravno, tražila se karta više, suvišno je to uopće i spominjati kolika je važnost ovog dvoboja u borbi za naslov prvaka ove sezone u 33. kolu Supersport HNL-a. Sada kada smo odradili svo ovo nabrijavanje za sam susret, možemo se posvetiti onome što nas čeka na travnjaku. Dakle, jedan bod razlike između Hajduka i Dinama u ovim trenucima. Tu je naravno i Rijeka koja predvodi prvenstveni poredak, a evo četvrti puta ove sezone igraju međusobno bijeli i plavi. Hajduk s 2 pobjede, te ovaj posljednji susret međusobni na Maksimiru završio je bez pobjednika 2-2. Evo i prigodne koreografije prije samog početka susreta, a mi ćemo se polagano okrenuti i samim sastavima. Što se tiče Hajduka,